Tijekom cijele sezone i radnim danima i vikendom vlada veliki interes za obilazak špilje Vjetrenica. Ture se organiziraju svakih sat vremena, a posjetitelji pristižu iz brojnih zemalja. Živim u Torontu, redovno dolazim, obilazim i lijepo mi je ovdje. I bila mi je sad prilika da dođem da vidim Vjetrenicu za koju znam cijeli život nisam nikad bila. Odsjeli smo u Hrvatskoj u Mlinima i uvijek sam htio posjetiti Bosnu i Hercegovinu, pa smo odlučili doći ovdje. Godinu dana već planiramo doći, ali evo nikako. Ovo što vidimo ovdje je obećavajuće. Zbog hladnog i jakog vjetra na ulazu Vjetrenica je i dobila ime. Unutrašnjost krase oko 7 km dugi hodnici i 135 jezeraca. Kroz Vjetrenicu vas vode stručni vodiči, a svaki dio špilje ostavlja bez daha. Nalazimo se na samom turističkom dijelu, u srcu turističkog dijela i u biti nalazimo se u jednoj prepoznatljivih simbola Vjetrenice, to su ove kamenice iza nas, dakle jedni od najljepših špiljskih nakita. Što se tiče infrastrukture, danas je staza najvećim dijelom betonska sa dosta dobrim rukohvatima, dovoljno osvjetljena, dakle turistički dio je stvarno dosta prilagođen. Moram naglasiti da je Vjetrenica dakle otvorena tijekom cijele godine i u biti to je ono mistično što posebno posjetitelje privlači, ova prepoznatljivost strujanje zraka u ljetnom periodu, a obrnuto tamo u jesenskom i zimskom. Konstantno ulaganje i uređenje Vjetrenice primjećuju i posjetitelji. Betonska staza ove sezone infrastrukturno je produžena za 150 metara. Pa evo, mi smo bili prije nekih 8 godina i toliko smo ostali oduševljeni da je prvom prilikom sad smo konačno vratili se i eto opet dojmovi su i ostali isti, čak i bolji. Bili smo i u Hrvatskoj po špiljama i u Sloveniji, ali nekako ovo nas baš fascinira. Već sada u kolovozu posjete su nadmašile prošlogodišnje brojke od oko 6000 posjeta na godišnjoj razini, no još uvijek se teži za brojkom od oko 15000 posjeta iz 2019. godine. Pandemijska situacija doprinijela je sve većim posjetama BH građana. Prvi smo put i predivno je, stvarno predivno. Prvo, velika je razlika. Kad tek uđemo vani je velika razlika temperature, a unutra je baš hladno. Tijekom cijele godine ovdje u Vjetrenici temperatura iznosi oko 11 stupnjeva, što je dobro u ovim ljetnim danima budući da je vani temperatura preko 30 stupnjeva. Vjetrenica je broj 1 u Europi po bioraznolikosti. Ovdje se može naći oko 230 različitih životinjskih vrsta, a najistaknutija je čovječja ribica. I ona je posebno zanimljiva jer prije svega je ona dinarski endem, dakle nju vežemo samo uz naš dinarski prostor, uključujući i BiH, odnosno konkretno i Vjetrenicu. I ovo je u biti jedna od rijetkih špilja što se tiče dinarida u tom komercijalnom smislu, da posjetitelji imaju priliku vidjeti i uživo. Vjetrenica je zaštićeni spomenik prirode, a očekuje se da uskoro bude uvrštena i na UNESCO-vu listu. Ana Buntić, Newsmax Adria, Ravno.